neka svoja iskustva podijeliti sa sudionicima. Već 30 godina radim u školi Đurđevac. U našoj školi trenutno ima 16,5% učenika Roma, znači imamo 658 učenika i 109 učenika Roma. Oni su raspoređeni od 1. do 8. razreda. Kod nas zaista već dugi niz godina radimo na potpunoj inkluziji učenika, znači ravnomjerno ih raspoređujemo po svim razrednim odjelima. Imamo najviše od 1. do 4. razreda, ali sve više učenika koji nastavljaju od 5. do 8. razreda. Evo zadnjih 10 godina 90% učenika i završava 8. razred, neki nastavljaju i srednje školovanje, a zadnje 4 godine imamo i naših učenika koji su sad na praksi kod nas u školskoj kuhinji jer idu za smjer kuhara. Onako stavio, to je mogućnost učenika da nastave školovanje. Postoje velike mogućnosti, odnosno za sve jednake, ali roditelji zapravo još uvijek nekako su tu, nemaju novaca, izgovori su uvijek postoje, pa evo zadnjih godina na tome. Učenici u Republici Hrvatskoj dobivaju udžbenike, radne bilježnice, sve besplatno. Isto tako grad na početku školovanja daje im pernice i osnovni priboj za prvi razred kod učenika. Školska kuhinja je sufinancirana, znači 30%, čak i kod nekih učenika je više. Ako imamo i troje učenika iz iste obitelji, onda je besplatna kuhinja, tako da zaista se omogućava lokalna uprava da se učenici što bolje uključe, odnosno da je roditelj ima što lakše školovati djecu. Jer znamo da iz nekih obitelji imamo po 5-6 učenika, nažalost zadnjih godina po 2-3 učenika i zadnjih godina nekako iz Đurđevca malo nam se fluktuacija, znači odlaze u druga mjesta pa se vraćaju, pa evo opet onda nabavljamo. Sam projekt podrazumije brojne aktivnosti, možda i suviše brojne da bismo ih ovdje nabavili. Jedan dio toga čine okrugli stolovi, naša kampanja obrazovanja kojom se pokušamo približiti svim dionicima u obrazovnom sustavu, od roditelja i romske djece do nastavnika, ministarstava i agencija. Ciljem pojačamo kako kvalitetu, smanjimo drop out, odnosno ispadanje Roma iz sustava i kako bismo potaknuli da završavaju škole koje imaju mogućnost daljnjeg obrazovanja. Kako na kojem skupu ovdje u Koprivnici konkretno ne, mi smo i zauzeli sva mjesta i vrlo smo sretni zbog odaziva ovdje, pogotovo zbog naglih promjena iz mjera. Na drugim okruglim stolovima smo vidjeti kako imali. Imamo paralelnu aktivnost koja je baš usmjerena na roditelje, da govorimo o jumbo plakatima koji su bili posuda po Hrvatskoj. Mi se nadamo da ćemo kroz ISF i kroz EU sredstva uspjeti nadoknaditi sve ono što nacionalnim sredstvima nismo u stanju, pa to uključuje i europske pomagače. Isto tako planiramo brojne aktivnosti rada u zajednici. Nam se čini da tek tako možemo ostvariti sve one promjene koje će uključiti i obrazovanje i pomoći tim ishodima. Postoji sustav da smo donijeli novi nacionalni plan koji podrazumijeva brojne aktivnosti i dalje, da će naša potpora sa središnjim razredom biti sve jača. Pripadnika romske nacionalne manjine u hrvatsko društvo, te unapređenje provedbe nacionalne strategije za uključivanje Roma za period od 2013. do 2020. godine. Poseban naglasak ovaj projekat stavlja na važnost obrazovanja, posebno na osvještavanje javnosti, ali i pripadnika romske nacionalne manjine, o važnosti uključivanja djece u predškolski odgoj i obrazovanje, isto tako na važnost prevencije ispadanja djece iz srednjoškolskog obrazovanja. Pripadnika romske nacionalne manjine u našoj Koprivničko-križevačkoj županiji, ali isto tako i identificirati prepreke, ali i mogućnosti u njihovom uključivanju u odgojno-obrazovni sustav. Ovo je važno naglasiti, ovo je već 5. okrugli stol. Do sada su održani u Osijeku, Slavonskom Brodu, Čakovcu i Varaždinu.